Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Marija, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam nešto više govoriti o glavnim uzrocima zašto nastaje rak dojke. I zapravo koje su vaše šanse ukoliko imate jedan ili više od ovih potencijalnih uzroka da zapravo ćete biti vi koji će jednog dana potencijalno razviti rak dojke. Mi kada govorimo o raku dojke govorimo o najučestalijem raku u žena koji se javlja specijalno u žena iznad 50. godine života. Ja to uvijek navodim i volim u svojim emisijama jako često pričati, specijalno ovim najgorim bolestima današnjice, a rak dojke se itekako smatra. Specijalno rekli smo u žena. Što potencira nastanka raka dojke? Na prvom mjestu ćemo govoriti o godinama života. Računa se u znanstvenim istraživanjima i potpuno jasno da žene iznad 50. godine oboljevaju u izuzetno velikom broju slučajeva više nego one žene ispod 50. godine. Dakle, računa se da otprilike 80% raka dojke nastaje iznad 50. godine, iako nije zanemariv broj ni ovih nastanka raka dojke ispod 50. godine života. Dakle, godine života su jedan od onih učestalih razloga. Na broj 2 mjesta ću vam reći, zapravo govorimo o genetskoj predispoziciji. Nažalost, određeni broj žena itekako ima genetsku predispoziciju gdje netko u vašoj ili bližoj obitelji ima gene predispozicirane za nastanak raka dojke. I upravo iz te perspektive govorimo, budući da rak dojke najčešće rak kod žena, moguće da se slučajno pojavi kod više od jednog člana obitelji. Većina slučajeva raka dojke ne radi se u obiteljima, ali geni poznati kao BRCA1 i BRCA2 mogu povećati rizik od razvoja raka dojke i raka jajnike i upravo iz te perspektive moramo razmišljati. Dakle, genetska predispozicija itekako može biti razlog. Dalje kada razmišljamo, dakle, ukoliko ste već imali rak dojke, imate značajno veću šansu da ćete vi razviti rak dojke ponovo u jednoj ili drugoj dojci. To je nažalost isto tako u istraživanjima na potpunosti jasno i postoji još jedna jako interesantna situacija, a govorimo o gustom tkivu same dojke. Mi kada govorimo o tome, vaše grudi čine tisuće sićusnih žlijezda lobula koji proizvode mlijeko. Ovo žljezdano tkivo sadrži veću koncentraciju stanica dojke od ostalih tkiva dojke što ga čine gušćom. Žene s gustim tkivom dojke mogu imati veći rizik od razvoja raka dojke jer postoji više stanica koji mogu postati potencijalno kancerogene i to je isto tako činjenica. Dakle, gušće dojke, više ovih stanica koji proizvode mlijeko potencijalno mogu nažalost postati kancerogene. Dalje, u izuzetno velikom ste riziku da nastane rak dojke ako ste značajno izloženi specijalno prekomjernim količinama nečega što se naziva progesteron ili estrogen. Upravo iz te perspektive razmišljamo da žene koje uzimaju hormonsku nadomjesnu terapiju, specijalno kada ste u fazi menopauze ili imate one jako možda teške simptome i vama je prepisane one hormonske nadomjeske terapije, upravo one mogu potencirati nastanak raka dojke. I upravo iz te perspektive isto tako razmišljamo ako ste imali mjesečnicu u mladoj dobi ili bili ste jako mladi ili ste doživjeli menopauzu kasnije od prosjeka, biti ćete izloženi estrogenu tokom dužeg vremenskog perioda. Ono što još moramo razmišljati, postoji još nešto što se nazivaju kontracepcijske pilule. One isto tako mogu značajno djelovati na nastanak raka dojke, specijalno ako ste uzimali duži vremenski period. I mi kada govorimo o kontracepcijskim pilulama, povećavaju rizik od nastanka raka dojke, međutim rizik se počinje smanjivati nakon što prestanete uzimati same kontracepcijske pilule i najčešće se nešto razmišlja ako je prošlo recimo 10 godina od same uzimanja kontracepcijskih pilula, rizik se praktično smanjuje. Međutim, naravno, u što više uzimate kontracepcijske pilule, značajno potencirate nastanak raka dojke. Dalje, istraživanja isto tako navode da osobe koje su specijalno neaktivne, imate sjedilački način života, imate prekomjernu tjelesnu težinu, imate jako lošu prehranu i značajno povećanu koncentraciju stresa na svakodnevnoj bazi, imate puno veću šansu nastanka raka dojke. Isto tako, kronična nesanica u velikom broju slučajeva nažalost potencira veći rizik od nastanka ove vrste raka ili bilo koje druge vrste naravno raka. I dalje kada razmišljamo, apsolutno žene koje nisu imale djecu ili ste rodile prvo dijete nakon 30. godine, imate ukupno nešto veći rizik od nastanka raka dojke. Imate mnoge trudnoće i zatrudnjenje u mlađoj dobi smanjuje rizik od raka dojke. I ono što još moramo razmišljati, žene koje nikada nisu dojile
ili nisu imali djecu, ili nisu imali prilike dojiti, isto imaju nešto značajniji povećani rizik od nastanka raka dojke. I još ima jedna interesantna situacija, određeni broj žena imaju implantate u samim dojkama. I upravo sami implantati u dojkama mogu potencirati nastanak raka dojke, specijalno što oni nisu povezani sa samim rakom dojke kao takvi, nego su povezani s rijetkom vrstom ne-Hodgkinovog limfoma koji se naziva anaplastični limfom velikih stanica, povezani sa implantatima raka dojke koji se može formirati u ožiljnom tkivu oko samih implantata. Dakle, ovi implantati mogu uzrokovati drugu vrstu raka koji kasnije ta vrsta raka potencira nastanak raka dojke. Nažalost, ovo su naravno jedne od najučestalijih potencijalnih uzroka raka dojke. Molim vas, vodite mi računa o svemu ovome jer je ova bolest izuzetno ozbiljna. Ja mislim da nažalost specijalno veliki broj žena ne vodi pretjerano računa o tome. Dakle, ovo su glavni uzroci nastanka raka dojke. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koji omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.